Zadnju epizodu otvaramo stanom koju je uredila polaznica naše škole Iva Petrović. Uredili smo jedan dnevni boravak u kojem sofa ima glavnu ulogu. Otkrićemo vam jednostavan način kako urediti hodnik koji često zapostavljamo prilikom uređenja. Veselim se da je došlo vrijeme da nam se javljaju polaznici škole koji su završili svoje projekte. Danas vas vodimo kod Ive Petrović koja je završila naš program dizajner interijera i u potpunosti sama projektirala i renovirala prostor od 65 kvadrata. Stan je Iva sa suprugom kupila u derutnom stanju i bilo je potrebno puno posla da se dobije današnji izgled. Riječ je o starograđanskom stanu s jednom spavaćom sobom, centralno smještenim kuhinskim i blagovaonskim dijelom i odvojenim dnevnim boravkom i radnim prostorom. Evo Iva, moram ti iskreno reći, ja kad sam ušla rekla sam wow i ekstremno sam ponosna na tebe, šta si ti u stvari sve naučila i kako ovo izgleda na kraju, ovo je rezultat tebe. Hvala Mirjana, ali jednim dijelom je rezultat i tebe, zato što zahvaljujući školi u kojoj sam jako puno naučila i koja me je zapravo pripremila za ovo što se planiram baviti, ja sam uspjela ovaj stan izrealizirati od početka pa sve do kraja uz pomoć divnih profesora koji su mi bili u svakom trenutku velika podrška. Reci mi, jesi se jako namučila? Pa ja ne bih rekla da sam se naučila, ja bih rekla da sam zaista uživala u cijelom ovom procesu, zato što u onom trenutku kad smo kupili ovaj stan, on je bio derutan, star, nitko nije živio u njemu godinama, a ja sam odmah vidjela upravo ovo. Bravo. I zapravo sam jedva čekala da završimo taj proces i da dokažem svima da bez obzira na to što je stan bio propao i derutan, star, da se sve može popraviti i zapravo sve možemo dovesti baš do ovoga. A rezultat je lijep prostor s funkcionalnim rješenjima. Tako je u kuhinskom i blagovaonskom dijelu dovoljno ormara da se skriju svi aparati koji se ne koriste često. Na vidljivom mjestu je tek aparat za kavu koji je svakodnevno u upotrebi. Sad me još zanima u stvari koja ti je bila inspiracija što se tiče samog uređenja. Pa s obzirom da se stan nalazi u samom centru Zagreba, ja sam htjela ostaviti taj duh elegancije i luksuza koji donose te klasični stanovi. Mm-hmm. Tako da bih ja rekla da je ovo stan uređen u klasičnom stilu sa nekakvim postmodernističkim elementima kao što su ovi asimetrični lusteri, mm-hmm, s crnim detaljima, te zlatni detalji u spavačoj sobi, na ručkicama, te na lusterima. Tako da bih ja rekla da je to klasični stil u kombinaciji sa nekakvim modernim, odnosno postmodernom. I vidim da si koristila i štukature, što mi se posebno sviđa, naravno. Da, morala sam ostaviti pečat tvoje škole, tako da se zna otkud dolazim. Tako je, ko potpis. Ima li koji dio koji bi mi posebno istaknula? Pa, meni je posebno drago ovaj otok, mm-hmm, u stanu. Slažem se. Kojeg sam uspjela maksimalizirati, mm-hmm, i stvoriti jako puno radnog prostora, ali i prostora za sjedenje, mm-hmm, odnosno blagovanje, te blagovaonski stol koji se nastavlja, mm-hmm, na ovaj otok. I posebno mi je zanimljiv radni prostor koji sam odvojila sa zanimljivom staklenom stijenom i zapravo kroz nju uspijevamo dobiti svjetlo iz prozora koji je jedini, mm-hmm, izvor svjetlosti u dnevnom boravku i radnom prostoru. Makar je stan stvarno jako svjetao i stvarno, vjerojatno i zbog interijera koji si stvorila, izgleda zaista sjajno i potpuno neopterećujuće. Pa to mi je bio cilj. Cilj mi je bio ne zagušiti ovaj prostor. Stan je dobro pozicioniran, dakle sjever i jug, tako da, mm-hmm, on dobiva dosta svjetlosti bez obzira što se nalazi u centru. Ali da, cilj mi je bio sa svjetlim nijansama, jednostavnim formama, prirodnim materijalima otvoriti još više taj prostor. Ja ću sad samo za kraj reći sjedi pet. Hvala.
kako dolaze novi trendovi, tako i mi mijenjamo naš showroom. Uređujemo ovaj prostor dnevnog boravka. Ovdje su komadi namještaja koje ostavljamo, a to su oni koji su rađeni po mjeri. To je ova biblioteka sa bočnim policama i TV jedinica. Ono što nam je potrebno je komadni namještaj. Na mjesto gdje je do sada stajala sofa, voljeli bismo uklopiti trosjed ili čak kutnu garnituru. Kad vidimo dimenzije koje nam odgovaraju, krećemo u odabir. Dakle, sofu ćemo smjestiti na jedino logično mjesto, a to je uz policu prema TV-u. Ostatak namještaja rasporedit ćemo ovisno o namještaju koji pronađemo. Važno je pripaziti da ne zatvaramo prolaze i ne pretrpavamo prostor. Što se tiče boje, voljela bi ići s neutralnim tonovima da tamni akcenti dođu do izražaja. Trend oblih organskih oblika već je neko vrijeme prisutan u interijerima, pa ćemo za dnevni boravak birati upravo takve komade. Zadržat ćemo se na svjetlim tonovima osnovnih komada namještaja, dok ćemo manje komade birati tamnije. Sve smo odabrali, preostaje nam pričekati dostavu i urediti najfrekventniji dio našeg showrooma. Kao što smo već rekli, namještaj po mjeri ne mijenjamo, pa nam preostaje unijeti komadni namještaj i složiti finalni izvod. Birali smo svjetlu tkaninu na sofi i na fotelji, ali i na tepihu, jer je ideja bila dobiti ugodan boravak u kojem će biti naglašen trend organskih oblika koji je zavladao interijerima. U ovom prostoru taj je trend dobrodošao i zbog pomalo grubih polica i oštrih rubova TV jedinice. Već neko vrijeme vrlo su popularni prirodni materijali kao i oni koji ih imitiraju. Zato smo i takve uklopili u ovu priču. Tako smo birali jedan stolić s pločom od tamnog drva, ali i stakleni stolić neravne površine koji podsjeća na površinu vode. Upravo taj stolić predstavljen je na ovogodišnjem Milanskom sajmu. Iako često ponavljam da pri uređenju vlastiti ukus treba biti ispred trendova, drago mi je da se u našem showroomu možemo poigrati upravo komadima koji su trenutačno popularni da bismo vidjeli kako funkcioniraju u interijeru. Sigurna sam da ćemo ove komade često viđati u narednom periodu jer su dovoljno elegantni, a opet poprilično neutralni pa ih je lako uklopiti u gotovo svaki stil uređenja. Ulazni prostor često nagovještava uređenje ostatka stana. Volite li naznake industrijskog stila u stanu, zid koji izgleda kao da je od betona, odlično će se uklopiti. Pokazat ću vam kako zid u manjem hodniku može postati efektno mjesto za odlaganje torbi i kaputa. Zid ćemo također iskoristiti za postavljanje zanimljivih vješalica i police za cipele. Za realizaciju projekta bit će nam potrebno ljepilo za pločice, oble letvice, nosač za policu i metalna šipka. Ćemo pripremiti zid. Budući da želimo ukrasiti samo dio zida, ostatak ćemo zaštititi zaštitnom trakom. Nakon što smo napravili smjesu, krećemo s nanošenjem na zid. Dok se ljepilo na zidu suši, izradit ćemo policu za cipele i vješalicu. Za vješalicu ćemo koristiti oble letvice manjeg promjera koje režemo na nekoliko dužina, a poslije ćemo ih naslagati na metalnu šipku. Na svim letvicama probušite rupe kroz koje ćete provući šipku. Na šipku ćemo staviti slijepu maticu kako bismo spriječili ispadanje oblica i krećemo snizanjem.
višak šipke otpilimo, stavljamo slijepu maticu i na nekoliko oblik letvica pričvršćujemo pravokutnu letvicu. Vrijeme je za izradu police za cipele. Za to će nam trebati veće oble letvice i nosači. Nakon što smo odredili širinu, režemo letvice i jednu po jednu pričvrstimo na nosače. Još nam preostaje izraditi pomoćne vješalice za koje ćemo koristiti oble letve koje režemo na željenu dužinu. Na zid ćemo ih pričvrstiti pomoću Diana Vika. Zid je suh, elementi su spremni i krećemo s finalizacijom novog izgleda hodnika. Pred vama je još jedan uspješno određeni makeover. Savjetovat ćemo kakav namještaj po mjeri odabrati za kupaonice. Na kraju epizode prisjetit ćemo se najuspješnijih iznenađenja ove sezone. Ovo je prostor buduće dječje sobe. U 8 kvadrata nepravilnog oblika zadatak nam je smjestiti ormare, krevet i radni stol. Naravno, poželjno je ostaviti nešto mjesta za igru. Prije odabira namještaja potrebno je iscrtati prostor, pri čemu trebamo pripaziti da sobu maksimalno iskoristimo. S obzirom na nepravilne kutove, dio namještaja napravit ćemo po mjeri, nakon čega ćemo komadnim namještajem zaokružiti izgled sobe. Krećemo odabir namještaja. Prvo je na redu krevet koji treba biti 90x200 jer je to jedina dimenzija koja stane u sobu, a da ona ostane funkcionalna. Idealan bi bio drveni jer je jednostavan za održavanje, što je poželjno u dječjim sobama. Osim kreveta trebamo odabrati radni stolac, ogledalo, rasvjetu i dekoracije. Budući da je ideja bojom razigrati zid, biramo bijeli krevet, dok ćemo dekoracije uskladiti s bojama u prostoru. Grubi radovi su gotovi i do završetka projekta dijeli nas otprilike tjedan dana. Prvo je na redu uređenje zidova. Baza je bijela pa možemo krenuti s iscrtavanjem oblika i toniranjem. Sve je spremno za finalizaciju. Namještaj je stigao, dekoracije su tu. Moramo još postaviti policu, ogledalo, slike i naravno složiti krevet. Obzirom na to da nemamo mjesta za noćni ormarić, odlučili smo iznad kreveta postaviti policu s integriranom rasvjetom koja će odlično poslužiti za čitanje. Također, ni standardna zavjesa ne stane u ovaj prostor, pa je rolo bio jedina opcija. I inače, u dječjim sobama preferiramo koristiti rolo, osobito kad nema potrebe za skrivanjem od pogleda izvana. Puno su čišćeg izgleda, a nema straha od prljanja, pa je tako i igra u sobi mnogo opuštenija. Razigrani zidovi, decentni komadi namještaja odličan su recept za lijepu i ugodnu dječju sobu. Namještaj će, zahvaljujući modelu i boji, dobro funkcionirati dugi niz godina, a kako dijete raste, boju zida možete prilagoditi njegovim potrebama.
kada su se prije nekoliko godina pojavili na tržištu, infracrveni paneli postali su jedan od najčešćih zahtjeva pri uređenju interijera. Infracrveni paneli su prije svega estetski vrlo atraktivno rješenje, jer se mogu postavljati na strop ili zid, ovisno o željama klijenta i potrebama prostora. Broj panela za određeni prostor određuju savjetnici nakon detaljne izmjere, a potom rade procjenu financijskog ulaganja i potrošnje. Prvobitna instalacija infracrvenog grijanja je znatno jeftinija od ostalih vrsta grijanja, a sami paneli ne zahtijevaju nikakve servise niti održavanje, te ne morate imati dodatne prostorije tipa kotlovnica. Ekosenovi paneli imaju garanciju od 15 godina, a vijek trajanja panela je 30 plus godina. Paneli se mogu ugrađivati na strop ili na zid, a konkretno u ovom slučaju gospodin David je svoje panele ugradio na zid te na njih stavio slike, to jest vizuale po vlastitom izboru. Infracrveni paneli rade tako da zagrijavaju predmete u sobi, a onda ti predmeti emitiraju toplinu u prostor, ravnomjerno pa su učinkovitiji od ostalih sustava grijanja. Važno je naglasiti da se paneli u potpunosti proizvode u Hrvatskoj. Infracrveno grijanje spada među najzdravije vrste grijanja, a uz zdravstvene benefite bitno je naglasiti veliku financijsku uštedu pri potrošnji. Kuća našeg klijenta ima 120 metara kvadratnih, a potrošnja za ovu godinu mu je bila ispod 180 eura. Panelima se lako upravlja pomoću Wi-Fi Sun regulatora, na kojem je moguće provjeriti potrošnju električne energije. Potpuno je nebitno na kojoj se lokaciji nalazite, dakle vi možete upravljati sa panelima čak i iz druge države. Kupaonica je dio domaći izgled najrjeđe mijenjamo. Upravo zato njeno planiranje treba biti temeljito. Osim odabira keramike i sanitarija, veliku ulogu imaju ormareći. Najbolje će se uklopiti oni rađeni po mjeri jer ćete tako najbolje iskoristiti prostor. Osim toga, na taj način možete sakriti perilicu rublja ili bojler i pročistiti izgled kupaonice. Najvažnija stavka je odabir materijala. On prije svega mora biti otporan na vlagu. Postoje razni materijali koji će, ovisno o vašim željama i budžetu, funkcionirati u kupaonskim prostorima. Pokazat ću vam nekoliko kupaonica u kojima smo koristili prikladne materijale i postigli izgled kakav smo zamislili. Za ujednačen izgled kupaonice možete koristiti isti materijal za umivonik i ploču oko njega. Ljetakor je tako materijal uz pomoć kojeg ćete dobiti lijepe spojeve. Kao što znate, ogledala na frontama proširuju prostor. Budući da kupaonice najčešće nisu velike, ovaj način vizualnog povećanja prostora ovdje je zaista dobrodošao. Iako se mnogima čini da nije moguće, Iveral itekako funkcionira u kupaonicama, a više o tome reći će nam Mladen. Isto tako pokazat će nam kako ramište po mjeri, ali i okovi mogu omogućiti smještanje malog gospodarskog dijela u samu kupaonicu. Postoji jedna određena doza straha od primjene i od korištenja Iverala u kupaonicama ili prostorijama sa povećanom vlažnošću. Današnji ploče su izvedene na takav način da je površina potpuno zaštićena melaminom, znači nema šanse da nešto kroz površinu prodire. Jedina neka mala opasnost je rub, ali koji se današnjim tehnikama poliuretanskog kantiranja može u potpunosti zatvoriti, izolirati i zaštititi od vlage. U
kupaonicama imam vrlo često zahtjev da odvojimo prednji estetski lijepi dio od jednog servisnog dijela gdje ćemo smjestiti uređaj za pranje rublja, sušenje rublja, za čišćenje i sl. Zahvaljujući izradi namještaja po mjeri i našim današnjim iveralima, pomoću ovako jednog lijepog dekora možemo izvesti jednu pregrdnu stijenu da odvojimo taj prostor, a pomoću klinznog preklopnog okova možemo izvesti ovakva vrata gdje ćemo to lijepo širom otvoriti i sve će nam biti vrlo lako dostupno, a opet kada ne trebamo, više neće biti vidljivo. Svake sezone natječaj Iznenadi me izazove veliku pozornost naših gledatelja. Recept za uspješan makeover je jednostavan. Nakon obilaska i izmjere odabranih prostora, slijedi onaj zabavniji dio, a to je skupljanje ideja i projektiranje. Jedan radni dan dovoljan je da prostoriju u potpunosti preobrazimo. Mogli bi se složiti da ćemo već samom promjenom boje na zidovima postići veliku razliku. Znate li da čak 87% ukupnih osjetilnih dojmova dobivamo putem vida, odnosno upijanjem boja. Zato one u našim uređenjima imaju veliku ulogu. Bez obzira radite li potpunu adaptaciju stana ili samo želite napraviti malu promjenu, boje će vam biti odličan saveznik. Prisjetit ćemo se nekih od projekata i gledatelja koji smo posjetili i razveselili u ovoj sezoni. Ako niste ljubitelji slika i detalja, a volite boje, razmislite o geometrijskim uzorcima na zidu. U jednoj od epizoda budućeg školarca Lea razveselili smo paukovom mrežom, koja asocira na njegov omiljeni crtani film. Za geometrijske oblike koje smo zamislili u blagovaonici kod Nives, bila je potrebna mirna ruka. Kombinirali smo ljubičastu, crnu, sivu i nijansu pjeska. Wow! Ajme, ovo je odlično! Odlično, odlično! Ako vizualno želite jednom prostoru dati dvije funkcije, boje su odlično, a jednostavno rješenje. Na primjeru dnevne sobe pokazali smo vam kako kombinacijom bijele i ružičaste, uz manji komad namještaja kao što je bila polica, možete razdvojiti radni dio od dnevnog boravka. Za povećanje manjih prostorija, kao što je slučaj bio u Rijeci, u pravilu treba birati svjetle i hladnije tonove i dobro ih kombinirati s bojama namještaja. Da biste ostvarili estetski sklad, nemojte birati više od 3 različite nijanse. Wow! Jel to ista prostorija? Potpuno smo je promijenili, jel tako? Totalno! U 6 sati! Nevjerojatno! Wow! Zelena je boja koju povezujemo s prirodom i simbolizira sklad i svježinu, osobito kada uzmemo u obzir raspon njezinih nijansi. Fantastično se slaže u kombinaciji sa zelenilom i cvijećem i odlična je za balkone i terase. Odabir može biti od tamno-zelene, maslinaste ili pistačo-zelene, do one koja se miješa sa zemljanim tonovima. Sviđa mi se što su zemljani tonovi, što se uklopilo u zelenilo. Da, koje posadili smo cvijeće. Da, sviđa mi se. I riješili ovaj tu problem koji smo gore imali. Odlično. Nova nijansa zida odlično će se istaknuti uz pokoji detalj poput štukature ili tapete. Kod Ivane u Trnju odluka je pala na nježnu zelenu boju, koju smo obrubili štukaturom. Time smo u prostor unijeli malo elegancije i klasike. U sobi mladog vlasnika zidove smo obojili u sivu i zelenu, a pronašli smo i tapetu koja je povezala cjelokupno uređenje. Školarka Marta napokon je dobila sobu kakvu zaslužuje. Za zidove smo odabrali sivi ton koji se odlično slaže s tapetom i ružičastim krevetom koji zaokuplja svu pozornost. Šta kažeš? Predobro je. Hoćeš pustiti koliku sobu, priznaj? Ne sam još. Pa hoćeš se zaključat, a? Da niko ne uđe. Da. A? Sviđa ti se, to je to.
Ajde, slobodno uživaj. Sretno, možda pozvonimo baš na vaša vrata. Evo još jednom, ajmo, možemo? Molim zima. Kako dolaze novi trendovi, tako... Ne, ok. Pri uređenju treba imati vlastiti ukus ispred... Ne, drago mi je da se u našem showroomu... Drago mi je da u našem showroomu se možemo. Pokazat ću vam kako zid u manjem hodniku možete iskoristiti... Ne. Pokazat ćemo kako zid u manjem hodniku... Zid ćemo iskoristiti za dodatno... Pokazat ću vam kako iskoristiti manji zid... Ne. Idealan bi bio drveni jer je jednostavan za održavanje, a što je po... I sad krene pištat, sve je ukrala. Hvala vam što ste i ovu sezonu bili s nama. Novi interijeri, savjeti i trendovi čekaju vas već ove jeseni na RTL-u.